Poštovani preživjeli borci, logoraši, dragi građani, predstavnici institucija Republike Srpske, Srbije, iz Republike Srpske na nivou BiH, ja želim evo da se zahvalim za priliku da se danas obratim ovdje i da kažem koliko smo mi opredjeljeni da zajedno radimo i da jačamo Republiku Srpsku, upravo cijeneći sve ono što su važni dani, važni momenti, važna preživljavanja iz naše prošlosti, a Kozara je najbolji pokazatelj ili jedan od najboljih kako život može da pobjedi smrt i onda kad je smrt bila toliko zastrašujuća i uzimala tolike žrtve. Kozara je i majka sa crnom maramom i troje djece koju smo vidjeli ovdje na fotografiji. Kozara je i ovo što smo mi danas ovdje okupljeni da pokažemo da ne postoji stvar koja će nas odmaći od onog što se zove jaka Republika Srpska. Zato što nas Republika Srpska čuva, zbog toga i mi moramo da čuvamo nju, naravno sjećajući se svih momenata iz prošlosti. Ne smijemo više biti naivni. I danas kad govorimo i kad se obraćamo i na Kozari, znamo da je bilo mnogo grešaka u prošlosti. Mnogo vremena koja su postala ili bila objašnjavana na sasvim drugačiji način. Mnogo žrtava koji nikada nisu dobili, nažalost, ni domaću, a posebno međunarodnu pažnju. I ja smatram da je obaveza nas koji danas živimo i obaveza onih koji će živjeti poslije nas da ispravljamo greške koje su bile i takve. Dakle, moramo poštovati slobodu u kojoj uživamo. Kozara je primjer kako se moglo preživjeti u teškim vremenima. Kozara je zato majka za sve nas, odakle god da smo dolazili ili da dođemo, ali isto tako i velika obaveza za naše institucije i svakog našeg pojedinca, građanina, da vjeruje u ono što je ispred nas. Ja sam uvijek vjerovala u Republiku Srpsku i našu sposobnost da preživimo. Svaka vremena. U sposobnost da svi postanemo jednog dana politički pametniji i da razumijemo da se ne smijemo ni politički ni na bilo koji drugi način igrati s onima i sa onim žrtvama koje su stajale ili stoje iza nas, ni sa slobodom koju danas uživamo, a pogotovo ne sa onim što predstavlja naš institucionalni okvir i zaštitu za našu budućnost. Republika Srpska je jedina garancija naše budućnosti. Zato naša pažnja mora da bude usmjerena. Zato, kao što je to i predsjednik Dodik rekao, jeste obaveza da gradimo, da radimo, da razvijamo Republiku Srpsku, da svaki kraj tamo gdje postoji, dakle, nedostatak, bilo da je riječ o putevima, o nekoj drugoj infrastrukturi, da ispravimo tu grešku i mi smo to radili predano već mnogo godina. I nastavit ćemo da radimo. Da vjerujući u ono što jeste naše glavno opredjeljenje, a to jeste Republika